Iza nogometaša od Olika je uspješna sezona. U prvenstvu treće Hrvatske nogometne lige skupine Istok osvojeno je 6. mjesto sa 43 boda uz 13 pobjeda, 4 neodlučene i 12 poraza, te gol razliku 57-39. S tim plasmanom klub je stekao pravo nastupa igranja u novo formiranoj trećoj ligi, koja se proširuje na skupinu Sjever. Uz to, Orijovčani su na kraju sezone u Lužanima u svojoj općini osvojili županijski kup, sladavši u finalu Mladosti Cernika, te su tako kompletirali dobru sezonu. Ostvarili smo plasman u treću ligu, ova nova treća liga što se osniva, znači od Osijeka do Varaždina, ostvarili smo taj plasman, osvojili smo kup županijski i mislim, evo, zasluženo naravno, i mislim da smo, evo, sada potvrdili smo najbolja ekipa u županiji. Uglavnom izvukli smo, evo, malo smo kiksali na početku, izgubili smo nekih par utakmica kod kuće u gostima i onda sve smo, eto, na kraju, pred kraj uspjeli u svoju korist okrenuti. Sigurno možemo biti zadovoljni, cilje smo ostvarili, jer plasman u tu ligu, koja je novo formirana ligu, je stvarno jedan veliki uspjeh. Ovdje u finalu kupa, također napravit rezultat protiv Cernika, je velika, velika stvar i mislim da su naše sve ciljevi i zadaće koje su imali ispunjeni do kraja. Bili smo hendikepirani cijelu polusezonu na igranjem Haringa, koja je značajna poluga timu. Mi smo imali probleme, nisu bili kompletni, tu smo imali probleme. Ali smo ipak na kraju uspjeli da dođe do rezultata. Za Oriolik je u prvenstvu daleko bolji bio prvi dio natjecanja u kojem su osvojili 27 bodova, a u nastavku samo 16. Međutim, i to je bilo dovoljno za plasman na 6. mjesto. U proljetnom nastavku sezone zabilježeno je 5 pobjeda, od kojih su dvije gostujuće u Ivankovu protiv Bedema i na stadionu Stanko Vlanić Dida nad Livadom Željezničar. Crveni su doživjeli 8 poraza, od kojih su dva bila domaća od Vukovara i Antinske Mladosti, nakon koje je s klupe otišao trener Mario Tadić. Ekipu je tako u posljednjih 10 kola vodio požeški trener Milan Tomljanović. Oriolik je u drugom dijelu sezone ostao bez pomoći ključnih igrača iz obrane, što se odrazilo na rezultatu cijele ekipe, ali to sada i nije toliko važno, budući je klub ostvario svoj glavni cilj. Orijovčani u Goranu Juriću s 19 golova imaju drugog najboljeg strelca lige, dok je Hrvoje Mišić postigao 11, a Zvonimir Olić 7 golova. Bili smo konstantni, ali imali smo dosta povreda. Imali smo dosta povreda, ozlijedio nam se Haring, ozlijedio nam se Marušić, ne znam sad i sam, ne znam više, bilo je problema i Petra, imao problema sa aduktorom, ono. Svi smo imali neki problema, uglavnom, evo, na kraju najbolje za nas. Sljedeća sezona vidit ćemo, evo, neki imaju neke ambicije, veći navodno Jurić ide u viši rang, odnosno u drugu ligu, što je, eto, isto za pohvalu, dečko se stvarno afirmirao u pravog igrača, zabio je 19 ili 20 golova, ne znam nija, uglavnom, evo, želim mu sve najljepše. Ako gledate ekipe koje će biti, to je Bjelovar, Koprivnica, Čakovec, Virovica, čini mi se, ne znam da li će biti, onda ovdje Đakovo, Požega, Paternica, pazite, to su ekipe, ipak mjesta urbana koja imaju veću tradiciju, veliku tradiciju i čini se da je to veliki Varaždin, recimo sam zaboravio, i da je to stvarno nešto što Orijovac je zaslužuje, jer imaju izuzetno, ja bih rekao, volju i imaju jednu tradiciju, ali imaju također jedan odnos prema nogometu poseban, prepoznaje nogomet. Sasvim je izvjesno da će Oriolik u novu trećoligašku sezonu skupine Sjeveroistok krenuti s drugačijim i vjerojatno jačim igračkim kadrom. Naime, u tom su natjecanju sada sve jaki klubovi, te je želja Orijovčana samo ostati u toj ligi. Također imaju planove i u Kupu Hrvatske, u kojem žele u svom Orijovcu ugostiti nekoga od prvoligaša.